Forex Sensei. Ko je vaš najveći neprijatelj u tradingu? Wilfred. Wilfred. Oni koji vas vječno, evo i sada vi mene normalno gledate i govorite čao vi laprnda, ja? Čao vi govori, o čemu vi pričate, što je vi normalan? Ne govorite to vi, to vaš govori Wilfred. To Onića ne vjeruje. To oni koji jednostavno vječno hoće da bude 1 plus 1, 2, 2 plus 2, 4. I to je to. Mora li biti neke druge rezultate? Ne more. A matematičari dokazali da mora. A šta ćemo sad? To je onaj Willy. To je bit tradinga. Imate dvije osobe. Ona koja vjeruje tek kad vidi, a imate drugu osobu. Da bi vidjela, mora vjerovati. To je problem. Kakva ste vi? Vjerovat ću tek onda kad se ja u to uvjerim. Ok. Fair. Jedina osoba koja vas može uvjeriti jeste vi sami. I to je to. Vi sebe sami uvjerite. Sami dođete do toga da neki elementi donose rezultat taj i taj i to ponovite jedan put, drugi put, 5. put, 25. put, 30. put. Vidit ćete da je to to. I to je trading. To je trading. Trading je jednostavan. Samo što ga čovjek iskomplicira. Kaj se u životu? Sve vam je jednostavno. Vrlo jednostavno, ali ga čovjek, nažalost, i komplicira. Forex Sensei.